Ovo je drugi put da imam presicu na ovu temu. Prije 6 mjeseci, sada. Zašto? Vrlo jednostavnog razloga. 1.6.2022. godine bio je odbor za veterane. I na njemu je donešeno da će odbor imati tematsku sjednicu o logorašima. Tematska sjednica nije sazvana do dana današnjeg. To samo govori o ministru branitelja i potpredsjedniku vlade, Tomi Medvedu, kakav odnos ima prema braniteljima. To što on uspije kupiti pojedine braniteljske udruge i s njima manipulirati, misli da tako može dokle hoće i kako hoće. Što je ključno ovdje? Tu tematsku sjednicu je zatražio vanjski suradnik iz udruge, gospodin iz Nuštra, Ivan Žeko. Nije on to sad zatražio zbog sebe. To je zatražio zbog toga što su to ljudi sa terena, logoraši, tražili od njega i ja sam to podržao. I predsjednik odbora Josip Đakić na to je najedvite jada pristao da se održi ta sjednica, ali pod uvjetom da bude zatvorena za javnost, da bude zatvorena za vas novinare, da bude zatvorena za javnost. Što ja nisam vidio u čemu je problem, što bi se stidjeli, što nisu to tajni podaci da vi novinari ne bi mogli znati o problemu logoraša. Zašto govorim stalno o problemu logoraša? Zato što je to najugroženija skupina hrvatskih branitelja, umiru s prosjekom od 54-55 godina. Nikad je, i kad su oni rekli da će biti zatvorena za javnost, i mislim da je tu ključ zašto nije sazvana ta sjednica, ja sam rekao, dobro, pošto imaju većinu, izglasali su da će biti zatvorena za javnost, ja sam rekao, kad je zatvorena za javnost, nema novinara, donesite mi ko je prošao kroz zakon o civilnim žrtvama rata, imenom, prezimenom, donesite na taj odbor, kad je zatvorena za javnost, znači medija neće biti, neće nigdje izaći, a kad je nešto zatvoreno za javnost, ni mi saborski zastupnici ne smijemo govoriti što je bilo na toj sjednici. Naravno da ih to boli, naravno da je tu prevara, onu koju sam najavljivao kad je taj zakon se donosio, da je taj zakon bio za SDSS, za njihove članove, da ih se kroz taj zakon provuče da bi SDSS kupovao svoje glasove, svoje glasače. Isto kako i Tomo Medved radi i manipulira sa ministarstvom branitelja. Evo, ja ga i ovim putem pozivam da se očituje zašto nije sazvano taj odbor, a na svakom sljedećem odboru koji je bio normalno što bude u Saboru kad je rebalans proračuna ili bilo šta, mora se i odbor za veterane sazvati. Ja sam svaki put pitao državnog tajnika Nekića ili nekog koji je bio iz ministarstva branitelja, što se čeka? Oni kažu prikupljamo dokumentaciju. Zamislite ministarstvo koje prikuplja dokumentaciju o logorašima koji su bili u logoru prije 32 godine. Da oni nemaju, da njima treba vremena da bi oni prikupili dokumentaciju. Vi sada, novinari, zatražite od ministarstva branitelja točan broj poginulih, ne bi vam znali reći. Hrvatskih branitelja ne bi vam znali reći točan broj u ime i prezime. Da ih pitate točan broj logoraša, ne bi znali reći brojčano koliko je ljudi završilo u logorima. Da pitate broj silovanih žena, ministarstvo branitelja vam na to ne bi znalo točan broj reći. Onda se postavljamo pitanje, ja postavljam pitanje, kakva je to institucija, kakvo je to ministarstvo branitelja, što ti ljudi 32 godine primaju plaću, za čega i za što. Sad ću vam ispričati jednu anegdotu, istinitu, od svog prijatelja koji je imao ujaka u Vojvodini. Kad su bila ratna dešavanja, taj čovjek je Hrvat, protjeran je iz Vojvodine, kao na desetine tisuća ljudi koji su protjerani 1991. i 1992. godine iz Vojvodine.
Taj čovjek je bio u njemačkoj vojsci za vrijeme Drugog svjetskog rata, u Wehrmachtu. Kad je došao u Zagreb, taj moj prijatelj ga je, imao je čovjek preko već 65 godina, taj moj prijatelj ga je odveo u njemačko veleposlanstvo da vidi je li ima pravo na mirovinu. Predao je zahtjev u njemačko ministarstvo, u američko, ovaj njemačko veleposlanstvo, dobio je odgovor nakon mjesec dana da je bio pripadnik Wehrmachta 4 godine, da ima pravo na mirovinu u iznosu 150 maraka tada u to vrijeme i da dođe u veleposlanstvo. Kad je došao u veleposlanstvo, samo vam hoću povući paralelu šta je ozbiljna država koja je izgubila rat, a Njemačka je izgubila rat, Drugi svjetski rat, jer je bila agresor. Šta je ozbiljna država, šta su ozbiljne institucije? Kad je došao kod njih, rekli su mu, imate pravo na mirovinu od 65. godine u iznosu od 150 maraka. Mjesečno dobit ćete zaostatke, imao je tada valjda 67-68 godina. Ali, dužni ste njemačkoj državi za čuturicu, za automat i za bajonet koji ste zadužili u iznosu od 256 maraka u to vrijeme. To je ozbiljna država. Oni znaju 1992. i 3. godine što je bilo 45. godine da nije razdužio opremu u njemačkoj vojsci, zato mora platiti ovo. Što naše ministarstvo branitelja radi? Oni 2023. godine ne znaju broj logoraša, ne znaju apsolutno ništa. I postavljam ovdje pitanje, što šuti udruga logoraša, na primjer iz Vukovara? A daću vam odmah i odgovor. Pa šuti zato što ih kupuje Tomo Medved preko ministarstva branitelja. To radi sa pojedinim udrugama, nažalost, uspješno radi, jer vidimo da te udruge uopće ne reagiraju na ovakve stvari. Oni znaju za ovo, udruga logoraša zna za ovo, da nije sazvan odbor običan u Saboru godinu i po dana i ja vam sad kažem, neće biti ni sazvan, bit će raspušten Sabor, ne znamo, će biti 15.12. ili 15.1. nebitno, kad bude, bit će raspušten Sabor, oni neće sazvat tu sjednicu. Samo potvrđuje ono što sam ja govorio kod zakonu o civilnim žrtvama rata, da se taj zakon donosi zbog SDSS-a. To je se i pokazalo u samoj raspravi gdje je klub SDSS-a aktivno sudjelovao u toj raspravi o zakonu o civilnim žrtvama rata, a kad god je bilo koji zakon bio o pravima hrvatskih branitelja i bilo čega drugoga, klub SDSS-a nikad jednu riječ nije rekao. Istog se vidilo da sam bio u pravu, da sam govorio da se to radi za njih. Zato, kažem, pozivam hrvatsku javnost, porezne obveznike, nek i oni zatraže da vidimo kog mi to plaćamo. Koga mi to plaćamo kao porezni obveznici, koje te ljude, koliko je ti ljudi prošlo kroz taj zakon i koliko će ti ljudi još proći kroz taj zakon o civilnim žrtvama rata, ljudi koji su digli oružje na ovu državu i borili se protiv ove države, okupirali je, sravnali je sa zemljom, napravili stravične zločine i sad ih mi moramo kroz nekakve čudne zakone provući te ljude i da dobijaju naknadu mjesečno, da dobijaju naknadu, da ih plaćaju ljudi koji jedva preživljavaju sa svojim plaćama, sa svojim mirovinama i svojih poreza koje odvajaju. Evo, hvala lijepo. Ako imate pitanja, ako bilo čega, možete slobodno pitati.